proteklo vrijeme i sve, i sad radi, ne radi te mjesne zajednice, mi smo odlučili izabrati predsjednika kako Bog zapovijeda. U federaciji, županiji Zapadno-Hercegovačkoj i gradu Širokom Brijegu mjesne zajednice su zakonski i statutarno obvezatne, ali županijske, gradske i općinske uprave postupaju prema njima kao da ih nema, pa bi se moglo reći da u Širokom Brijegu mjesne zajednice postoje samo normativno, ali ne i faktično. Stanje je takvo kako je, nažalost, i ružno i tužno, jer se ne mogu otjeti uvjerenju da su žitelji MZ Mokrova i drugih mjesnih zajednica u Širokom Brijegu u velikoj mjeri izmanipulirani na razini bivšeg općinskog načelnika, sada gradonačelnika, pa i na našu veliku nesreću i kod takozvane zakonodavne vlasti u gradskom vijeću, gdje se donose političke odluke kojima smo mi kao ljudi i građani gurnuti u stranu kao da nas ni Bog dao nije. A kada dođe predizborna kampanja i tutnjava, istodobno zakuše uši od pozivanja i obećanja o pravima, demokraciji, slobodama, blagostanju, legalitetu i legitimitetu, zaposlenjima i slično. Strašna je činjenica da se ta beskrupulozna naša marginalizacija kao ljudi, kao građana s političkim stvarima i subjektivitetom dešava ovdje kod nas. Istih među jednakim, osim nejednakih po položaju, statusu po grijehu, dakle, na najnižoj razini političke organizacije društva. U mjesnoj zajednici Mokro, u tišnom demokratskom i slobodarskom Širokom Brijegu, dešava se ciljano poniženje i nas i naše djece, i naših očeva, majki, djedova, baka i pra da ne nabrajamo. Očito, postalo je očito da ispod razine općine trebaju postojati uže i manje zajednice u kojima će ljudi moći da opušteno razgovaraju sa susjedima o zajedničkim problemima u kojima će se ljudi ponovo osjećati intimno i prijatno. Dakle, radi se o mjesnim zajednicama. Očito pečat im nije trebao za kakve akte, odluke, statute, programe, potvrde, osim onih u hladnom prometu koji su servisirali nalogodavcima. Mi to nemamo na uvid. Kada je bio zbor građana, sjeća se ko? Ja mislim da se mi ne sjećamo pravi zbor građana, da je bio potrebni neče. Toliko smo zahtjeva slali na adresu predsjednika NZ. Mi kao građani, kao udruga, no nikada nije bilo niti odgovora, pa čak niti poštivanja zakona u upravnom postupku, ne udostoji se ni primiti naš zahtjev. Samo ružna bahatost i kukavišu. A naši zahtjevi su bili jedino usmjereni za opće dobro svih nas žitelja ove MZ Mokro, a ne pojedinaca koji se naučili funkcionirati jedino po onoj narodnoj, naše pare u moj džep, pa je onda sve pod tama. O zakonitosti postupaka nemamo što govoriti. Taj problem moramo rješavati dozvoljenim pravnim sredstvima koje nam stoje na raspolaganju. Ako je sud po najnovijem odgovoru gradonačelnika na naše zahtjeve za pristupom informacijama i dalje nas kani podcjenjivati, jer nam umjesto preciznih dokumenata šalje nekakve tekstove o statutu i druga nesuvisla objašnjenja kao da smo mi nepismeni. Staro je pravilo, podaj čovjeku vlast da vidiš kakav je čovjek. Tražili smo financijsko izvješće za tri mandata predsjednika, znači 12 godina utrošku materijalno-financijskih sredstava na području mjesne zajednice. Poslana je samo zapisnik u primopredaji je pečat okruga, tamo još ima, pečat je okruga, smijete malo da se nasmijete. Ovo je zapisnik, jedino je ono što je pečat, ID, broj, ormar, metalni, 95 puta 45, 180, kosilica, benzinska. U Širokom Brijegu niko nema ovakav statut. Znači, ovo su radili ljudi koji su 30 godina u pravnoj struci. Ovaj statut je, znači, usklađen sa privremenim statutom grada Širokog Brijega, usklađen je sa zakonom o mjesnim zajednicima županije i usklađen je sa zakonom o mjesnoj samoupravi federacije. Znači, on je
privremenog karaktera i privremene pravne rješenosti, pošto grad Široki Brijeg još nije tu tematiku obradio do kraja. I on je privremen, trajaće do onog momenta kad ćemo mi ponovno se morati sastati kod zbor građana i usvojiti taj statut koji će biti, ajmo kazati, nekakav zakon na razini ovoga našega maloga, mislim svi nas koji živimo ovdje. Znači, on je faktički onakav kako je i do sad birano, samo je sve s njim korespondira sa svim zakonima koji su doneseni. Da bismo mi dalje ovaj postupak vodili u smjeru nekakve zakonitosti, da to ne bude dilje, mi trebamo sad na ovom sastanku, znači iz proceduralnih razloga, usvojiti ovaj statut. Znači ovaj statut, on je znači potpuno sukladan postojećim statutu, zakonima županije, federacije i privremenom statutarnoj odluci grada Širokog Brijega. I ja vas sad ovdje pozivam sve zajedno da se izjasnimo da li ćemo proceduralno, odnosno trebamo to raditi proceduralno, usvojiti ovaj statut mjesne zajednice Mokro prijedlog toga statuta, i po tom statutu ćemo danas izabrati vijećnike mjesne zajednice i predsjednika vijeća mjesne zajednice. Ja vas pozivam da se svi zajedno izjasnite da li smo za usvajanje ovoga statuta. Toliko sad za sad. Znači, samo još mora nešto napomenuti. To je rađeno iz samo jedne čiste namjere. Da bi se spriječilo da mi, lokalni ljudi, kad se tiče naših lokalnih interesa na našem području, da se more djeliti zemlje, da se more svašta raditi, da mi o tom ne odlučujemo. Znači, ovo je jedina brana bez zakonju. Zašto? Mi pokušavamo bilo šta napraviti u selu, ljudi koji nemaju veze s Mokrom prodaju lokacije po našem selu. Recite vi meni sad svi skupa ovdje, ima li to nikakva smisla? Znači, ima li smisla da neko ko živi 30 km od Mokroga prodaje lokacije na području mjesne zajednice Mokroga? Mi da smo imali ovakav statut, da smo imali ljude koji bi držali do naših interesa, ne bismo nikada došli u ovakvu situaciju. Ovo je jedini način da to bezakonje prestane i da izaberemo ljude koji će raditi i služiti selu. Šta to znači? Kako je moguće za 20 godina da nikada nije bio svoj građan? Evo ja sad vas pitan, ovdje su ljudi 80 godina. Kako je moguće da se neko ko nema veze s Mokrom zabrani ovim nekim tu ljudima koji trebaju grobno mjesto, da oni ne mogu na području gdje su rođeni, gdje će umjeti napraviti sebi grobno mjesto? Ja vas pitam, ko ima to pravo u ovom gradu i u ovoj državi, svi znamo kakva je. Znači, usvajanje ovoga statuta sve te nezakonitosti stavlja van snage i daje nam pravni okvir da možemo djelovati, da odlučujemo o svojoj sudbini, o našim interesima na području, mjesto područja Mokro. Toliko od mene za sve. Način izbora vijeća mjesne zajednice je identičan dosadašnjem. Samo ćemo mi ovoga puta, nećemo kao zadnji put kad je biramo ovdje predsjednik mjesne zajednice, da iz jednog dijela sela izabrano 6-7 vijećnika. Mi ćemo se, tako smo razgovarali, ova grupa ljudi koja je involvirana u ovoj, pokrićemo naše područje i svakog zasadka će biti čovjek, znači, i ti ljudi će vama stvarno razgovarati i znači zakazivat će se tvoj građana po zakonu. Izbor je identičan kao što je bio i do sada, znači on je dat u statutu sa jednom malom izmjenom, pošto je pola sela odšlo ća, znači 11 vijećnika će se izabrati sa područja koje je ostalo. Znači idu prijedlozi, mi se izjašnjamo ti, taj klub vijećnika od 11 ljudi bira predsjednika vijeća mjesne zajednice koji je ujedno i novi predsjednik mjesne zajednice Mokro koji će voditi računa o našim interesima. Ivan Čurčić, Miljenka. Sve ovdje.
Bolan Čuže, onda znamo svi. A Čuže, stavljaj Bolan Čuže, koliko? 13. Čine. I pročitaj sad. Ajde, pročitaj sad. Više malo. Da se otvarno predloženi su izdravljeni Dinko Matijević, Marko Kraljević, Božo Nakić, Ante Ćumušić, Marinko Matijević, Borislav Kraljević, Mate Češkić, Ivona Alpeza, Ivan Ine Slišković, Ilija Petrović, Ivan Slišković, Ivan Čerkez, Ivan Ivo, Ivan Ćuš, Ivo, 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 Ivica, Ivo, Ivica, kako god što. Evo sad, kao predsjednik mjesne zajednice, ako nam to htjedno priznati. Ali ja ne mislim biti predsjednik da ja budem predsjednik kao što su do sad radili. Predsjednik samo zajedno s vama u ime naroda, a i vi sa mnom. Nikakvu odluku, apsolutno, ne može se donijeti bez statuta i vijeća mjesne zajednice. A nešto ako je baš vitalno i od šireg značaja za čitavo selo, za čitavu mjesnu zajednicu, ide zbor građana. Znači, makar u 2-3 mjeseca vijeće ili ćeš je po potrebi, mora vijeće svako 20 dana ako treba, ako se nešto donosi odluka i onaj nešto treba uraditi. Nikad nećemo vijeće kao do sad telefonu uvečer, sutra je vijeće. Vijeće kad pozivamo, isto ćemo pozvati putem pošti na 7 dana prije, pa svaki vijećnik, evo rećemo Bože, rećemo Čile tamo, Kraljević dole, Ćušć, svaki će imati najmanje od 5 do 7 dana da pročita taj dnevni red i da sa svojim onim susjedima koje ga su oni predložili da zauzme stav, znači da se konzultira i da to ne bude stav vijećnika, već stav naselja iz kojega on potječe. A svako pola godine najmanje je zbor građana gdje bi predočili sve naše sad naš rad i taj, ako donesemo kakve programe, planove, zadatke, dok ne smo došli, šta je urađeno, gdje nam je zakočilo, ko nam stvori, ne more se desiti ovo što smo mi godinama se borimo, da nikad nemamo informacije od općinskih vlasti, znači od izvršne i zakonodavne vlasti, gdje oni ignorirali su naše naše zahtjeve, jednostavno gurali su i koš kao da mi ne postojimo, mi smo prekriženi bili. Znači, ako se to bude dešavati, mi ćemo opet zbog građana izvijestimo sve vas, ko nam zakonje, a radit ćemo po statutu i sva ćemo raspoložiti pravna sredstva korist da dođemo do onoga za što mi imamo zakonsko pravo. Prema tome, opet kažem, ja sam najmanje halo, ja najmanje mogu učiniti ako nećete vi biti zajedno s nami, a zajedno moramo puno, a ništa ne more sam čovjek, ništa apsolutno. Znači, zajednički donositi odluke, sve probleme donijeti na jedan sastanak i probati rješavati. I transparentno i javno, da svak zna u selu šta se radi, da je svakomu dostupno. I svaki vijećnik mora svoj zaseo, svoje susjede informirati, znači to smo pokušali, dok smo došli, zapravo je tu, da ćemo idemo dalje. Mislim, u tom smislu, samo zajedno s vama, ja, ako sam na čelu, a vi morate sa mnom. Ako vi meni ne vjerujete, onda ne moramo dalje, neće mi ići. Znači, stavit ćemo naše zajedničke interese ispred osobi, nema osobnih interesa. Ne treba meni pečata da ja uvjerava nešto da se sakrije šušulim tamo s nekim, nema ovo uvjeriti, bit će nam nešto dobro. To se ništa ne smije desiti. Ako se nešto desi, ne daj Bož, ja volio da me nema, to vam govori. Ja se spreman za pola godine, ako vidim da je neure, ja sam dajem ostavku. Neću ja boriti ona da ja imam, ja sam u sukobu sa svima, sa politikom, zato što politika radi protiv nas. Nema nijedne politike, ako smo mi složni, svi će oni biti nami, morat će na izići u sučinu. Ne tražimo da nam bile pravi. Pa dajte nam makar neke osnovne stvari koje mi tražimo u selu. Tolike su lokacije podijeljene da nikad mi nismo imali povrata sredstava. Da je bilo pola povrata za infrastrukturu, sve bi u nas bilo završeno.
Ne, ne, kaže, treba, to je državno zemljište, to je općina, županija i nekakva suglasnost mjesne zajednice. A ta nekakva i je bitna. Šta je lokacija kod nje? I mi imamo mi razinu, svake lokacije po 500 ugova. Od neke veće i još više. Pa ajmo trotvar, ajmo popraviti asfalt, betonirati puteve gdje gdje su žene. Imamo mi šta raditi, da nestaje. Ali malo pomalo moramo uraditi ako imamo cilj i dobru volju. Zato kažem, ajmo se pokušati i ovima što su dosta radili kako ne treba, spremni smo prost, ajte s nama ukolo pa vidite kako mi transparentni radimo. Ne mora ovo, nije vodno ničemu i ovo je mora doći tragično. Žalostno je tako, ne treba nam Pilat koji će jedno ovako posle pereru. Uradi, bez naroda, bez zbora građana ništa ne smije potpisati, bez vijeća ne smije zajedno. Ništa se ne smije potpisati. Da, žalim, koga smo izabrali za tebi zavijeti. To će Igor pročitati. Evo, ja toliko, ljudi moji, idemo na to.